Pozdrav svima, evo imam dojam da ću možda malo brže prenijeti informacije preko videa nego da tipkam, prilično dugotrajno. Danas smo imali sastanak u vezi skijališta Jelenča, odnosno projekta skijališta Jelenča. To je bilo u općini sa investitorom, znači predstavnici općinskog vijeća. Naša komisija, znači moja komisija za ekologiju i građevinu i članovi još nekoliko komisija. Ja bih se fokusirala na ekološki aspekt. Znači, meni ovako na prvu vodu ekološki projekt ne djeluje sporno. Znači, investitor se kune na majkin, jel, pa tu smo grijesno, da se neće koristiti nikakve kemikalije pri pripremi snijega, to je jedan problem koji vidim, i drugi problem je rušenje šume, e sad rušit će se nešto šume, ali prema dokumentaciji koja nam je prikazana, to nije neka kritična količina, znači, ok, to su nekakvi hektari šume, ali ne djeluje kritično i ne zadire se u samu šumu, znači to je rušenje rubnih dijelova šume. Ja nisam se udubila u dokumentaciju, stavit ću vam ovdje link da je pregledate. Evo, znači, ja bih da pogledamo s ekološkog aspekta, da napišete sve vaše komentare, ideje, predloge, primjedbe, pa da vidimo što se tu da ili ne da napraviti, da li je tu uopće potrebno tražiti kakve izmjene projekta, da se traže ako ih je potrebno tražiti dok je vrijeme, znači prije nego što se u projekt krene. Evo, sad smo u situaciji da na neki način na sve to utječemo, ja vas molim, pogledajte, pročitajte. Kažem, više glava, više vidi i da tu napravimo nešto konkretno. Ja sam dužna i obavijest o UPU 10, znači turističkoj zoni na jezeru Baje. Evo, imam gotove videe, ali nikako ih ne stignem editirati, to sve postaviti, pa evo, žao mi je, potrudit ću se što je prije moguće. Evo, za sada, bok, pogledajte dokumentaciju, dajte komentare, dajte ideje, ko treba, nađemo se na kavi, sasnaku što treba i eto, ajde, bok.